završeni su radovi na izgradnji i opremanju reciklažnog dvorišta Konavle. Učenici osnovnih škola predstavili svoje projekte. Uskoro bolji uvjeti za dubrovačke tenisače i tenisačice. Dobro večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Nakon dugog planiranja završena je izgradnja reciklažnog dvorišta u Konavlima. Koliko će to utjecati na kvalitetu života donosi naša tema dana. Evo kratke najave i na početku vijesti. Hvala dragom Bogu da je to u konačnici riješeno. Već je to dugi niz godina od projekta pa dobivanja zemljišta od strane države. Nailazili smo na niz prepreka, ali evo, uspjeli smo ih prebroditi, trebalo je strpljenja, trebalo je vremena i na kraju kad to sve zajedno se, ta jedna sinergija napravi, onda se projekat i završi i bude sve dobro. A osnovna škola Ivana Gundulića predstavila je projekte realizirane u sklopu participativnog budžetiranja. Pilot projekt participativno budžetiranje grada Dubrovnika provela je Dubrovačka razvojna agencija Dura zajedno s 4 dubrovačke osnovne škole. U osnovnoj školi Ivana Gundulića danas je održana mala svečanost na kojoj su predstavljeni ostvareni rezultati. Participativno budžetiranje je, kao što smo već nekoliko puta rekli, jedan demokratski alat koji omogućuje građanima da kroz vlastitu inicijativu realiziraju projekte, ideje, da oni već znaju što im fali u njihovom kotaru ili mjesnom odboru, ali da tu ideju napokon i realiziraju. Tako su učenici zajedničkim kompromisom došli na ideju projekta uređenja dnevnog boravka koji je jutros svečano i otvoren. Zaista smo, mogu reći, živjeli to participativno budžetiranje i zaista je bilo interesantno pratiti te njihove radionice gdje su učenici trebali biti maštoviti, kreativni u tome budžetu kojemu imaju nešto korisno, njima zanimljivo iznijeti ideje i zapravo svi se zajednički ponovo dogovori što je to najbolje i uvažavajući jedne druge doći do one konačne koje smo mogli onda i realizirati i koji će zapravo koristiti i ostale generacije. Ostale generacije tako će moći uživati u novootvorenom dnevnom boravku za kojeg su učenici odlučili da im je prioritet. Da se ugodnije osjećamo u školi, da se možemo malo odmoriti između satova, možda na odmoru ili tako neke stvari. U projektu su sudjelovali učenici 5., 6., 7. i 8. razreda, a njegova vrijednost iznosila je 10.000 kuna. Uči se da se u sklopu mogućih sredstava napravi najviše što je moguće. Ove godine imamo ovaj boravak, ovdje je dnevni boravak, vidjet ćemo što će nam sljedeća godina donijeti, ali je jako bitno da naše mlade sugrađane uključujemo i da ih na taj način učimo puno stvari, kao što sam rekao, financijskoj pismenosti prije svega, a zatim i demokraciji, dakle da na pravi način se izbore za svoju ideju. Na ovaj način učenici su pokazali spremnost na kompromis i suradnju kojom su došli i do realizacije navedene ideje uz pouku o financijskoj pismenosti. Zbog prevencije nastanka i širenja epidemije gripe, do daljnjega su zabranjene posjete na svim odjelima Opće bolnice Dubrovnik. Sezona je gripe, iako još nije riječ o epidemiji, iz Opće bolnice Dubrovnik uputili su važnu obavijest te su upozorili kako su zbog prevencije nastanka i širenja epidemije gripe od utorka zabranjene posjete pacijentima na sve odjele bolnice. Proteklih nekoliko dana imali smo veći priljev bolesnika s našeg područja sa simptomima gripe kao i komplikacijama. Isto, dakle, radi se o bolesnicima svih životnih dobi, svih mogućih kondicijskih stanja koje su se prezentirali sa upalama pluća i sa febrilnim respiratornim katarom. Neke smo zbrinuli ambulantno, neke smo morali staviti na stacionarno liječenje. Jedna od mjera preventivnih je bila i obustava posjeta za sada za ležeće pacijente, a nadam se da to dugo neće potrajati. Iako su svi na oprezu, nije riječ o neobičnoj situaciji. Pa imamo povremeno te situacije sa gripom, jedan put godišnje. Prošle godine ću vas podsjetiti da je trećina ukupnog broja zaraženih osoba od strane gripe bila upravo u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i da smo imali skoro 500 osoba hospitaliziranih sa komplikacijom gripe, a to je obično upala pluća, tako da ove godine se nadamo zaista da će ta situacija biti dosta bolja. Nema naznaka da će baš
previše eruptirati, međutim jasno da smo morali određene rad preinake organizacijske kako bi mogli skrbiti o ljudima kojima to trebalo. Zabrana posjeta je u tijeku, no pacijenti koji dolaze na preglede i samo prolaze kroz bolnicu za sada se ne moraju brinuti. U slučaju ozbiljnije zaraze bolnica je također spremna. Pa vidite, ovako bi došlo zaista do prave zaraze, isto kao što smo imali ogromne epidemije, jasno da kao što smo imali slučaj sa ospicama ili planirani nekakvim koronavirusom koji za sad još nije pojavio. Nadajmo se da neće, jasno da imamo ulaz, posebni ulaz za te pacijente koji se sa tom simptomatologijom ne bi trebali miješati sa ostalim pacijentima i oni sada, većina ljudi sa gripom i dolazi na odvojeni ulaz direktno na zarazni odjel. Međutim, shodno tome ćemo se i ponašati, vidjet ćemo, za sad smo zabranili posjete, hoće li se smanjivati, zaustavljati operacijski program i neke druge dodatne redukcijske mjere provoditi, to ćemo svakako vas informirati. Za sad nemamo plan tako nešto raditi, ali vidjet ćemo što vrijeme nosi. Za sada se čini kako bi zabrana posjeta mogla trajati do 3 tjedna, te se iz bolnice nadaju da će tako i ostati. Društvo distrofičara Dubrovačko-neretvanske županije izrazilo je nezadovoljstvo situacijom u kojoj se nalazi, te putem svojih web stranica zatražilo za pomoć. Društvo distrofičara, invalida, cerebralne i dječje paralize i ostalih tjelesnih invalida ne krije da se nalazi u teškoj situaciji. Na službenoj web stranici istaknuli su da su zbog nemogućnosti provedbe projekata stjerani u kut, što ih dovodi do vjerojatnog gašenja udruge. Grad nam daje određena sredstva, županija isto prema svojim mogućnostima. Ne mogu reći da nam daju malo kad nas je sad puno. Mislim to, ali kad nam idu projekti iz ministarstva odgovora, Dubrovnik je bogat i onda normalno ili daju malo ili ne daju ni malo i to je problem. A onda moramo na drugi način da se snalazimo, dakle pišemo one zamolbe za donacije i to nešto skupljamo i na taj način pokrijemo te naše troškove koje imamo. Udruga nastoji olakšati i obogatiti kvalitetu života svakog njihovog člana, no sada ih je, ističe Nikolić, premalo. Javni radovi su poslali 10 žena da nam se javi, nijedna se nije javila. Jedna je pitala šta bi bio posao. Ja sam odgovorila, pa ono što radite doma, šta bi bio posao kod jedne stare osobe, ja? Neću biti sluga. Dakle, to ne možemo provesti, iako bi nam dobro došlo, jer to niko neće u Dubrovniku da radi. Neće da radi, međutim Slavonija i ono sve, oni su, imaju po 14-15 tih osoba koje to rade, pogotovo na selu ih ima jako puno, kod nas to nema šanse da bilo ko da to prođe. Ministarstvo socijale bi trebalo shvatiti da udruge, dakle sve udruge, ove koje se brinu osobama s invaliditetom, sa djecom, s teškoćama u razvoju i tako dalje, dakle rade njihov posao. Jer to bi trebao raditi centar za socijalni rad, svugdje, jel? Dakle, rade njihov posao. Pa već kad radimo njihov posao, onda neka makar ga cijene. Ostali članovi udruge tvrde da je situacija danas i prije neusporediva. Sada ovdje nema nikoga. U sljedećim vremenima, danima, predsjednica radi projekat da bi se osnovale grupe, ako se uspije i ko bi to htio dolaziti ovdje, recimo 4-5 osoba koje bi se ovdje sastajale, družile, bilo im lijepo, imale tu kavu, sok, možda i objed i tako. Sad se na tome radi i da bismo eventualno pronašli nekoga ko bi htio tamo doći slikat pa da i tu bude neko zadovoljan, a bili bi zadovoljni mi. Inače, dođe godišnja skupština, svake godine manje i manje ljudi dođe. I to je jedna stvar koju moramo biti svjesni. Što će se dogoditi u budućnosti, ne znam. Iz udruge se nadaju da će se situacija popraviti, ističući da su poslali zamolbe za pomoć mnogim firmama i privatnicima. A koliko su ekološki osvještene, pokazale su učenice ženskog đačkog doma, a na poklon su dobile i jedan komposter. Dom učenica Dubrovnik ovaj tjedan posjetile su djelatnice Čistoće Dubrovnik te su učenicama i djelatnicama doma održale predavanje o odvajanju organskog otpada te kako pravilno kompostirati. Uz to domu su darovali komposter što je korisnice doma obradovalo. Jedno već značajno vrijeme mi u domu razgovaramo kako bi bilo lijepo s učenicama zajedno kvalitetno i ispravno odlagati i razvrstovati otpad. Naše učenice
vole živjeti zdravo i paze na svoju prehranu, pa jako često u svojoj maloj čajnoj kuhinji rade smutije, cijede sokove po vlastitim receptima i primijetile smo da imamo dosta tog nekakvog od svježeg voća i povrća otpada. Pa smo došli na ideju kako bismo mi mogli kompostirati, jer kako vidite mi ovdje imamo i vrt u kojem uzgajamo dubrovačku ljutu naranču, limune. Jako su lijepi, od njih smo nedavno radili i džem od ljute naranče u vlastitoj proizvodnji i promislili smo kako je uvijek lijepo djecu, a i odrasle posjetiti na to jedan krug od kojeg svi imamo zapravo korist. Iz Čistoće Dubrovnik rado su se odazvali na ovakvu molbu. Pa na molbu ravnateljice ženskog đačkog doma o mogućnosti donacije kompostera Čistoća je naravno odgovorila pozitivno. Financijski aspekt te donacije stvarno zanemariv, riječ je o vrijednosti par stotina kuna, ali se nadamo da će korisnici ženskog đačkog doma i djelatnici shvatiti prednosti i benefite načina zbrinjavanja zelenog otpada putem kompostiranja, te da će stečena znanja i iskustva upotrijebiti u budućnosti ili u vlastitom domu. Znači, to je glavni cilj ove donacije, praktičan dio kompostiranja i stjecanje znanja i iskustva. Iako će komposter svakako dobro iskoristiti, u domu učenica Dubrovnik uvijek su ekološki osvješteni. Vjerojatno će vas zanimati, u domu djeluje likovna grupa, likovna sekcija, koja jedan dio svoga rada bazira na tome da sve ono što je za nas otpad, stare slušalice od mobitela, stare ombrele, bilo što što bismo mi možda i bacili, oni zapravo koriste za izradu svojih slika, diptiho, kreacija razno raznih haljina, modnih detalja. Djelatnice Čistoće poučile su korisnice doma o pravilnom kompostiranju, te će dom učenica Dubrovnik svakako nastaviti sa svojim ekološki osvještenim djelovanjem. Nastavlja se s ulaganjima u sportsku infrastrukturu, uskoro i bolji uvjeti za dubrovačke tenisače. Unutar 11 strateških ciljeva definiranih strategijom razvoja sporta i sportske infrastrukture grada Dubrovnika i rekonstrukcija tenis terena u Lapadu. To obuhvaća izgradnju polivalentne tenis dvorane koja je predstavljena još 2016. godine. Prije tjedan dana završen je natječaj za izvođenje radova na natkrivanju tenis terena. Prije svega moram iskazati zadovoljstvo, prošli natječaj nije bilo toliko prijavljenih zainteresiranih izvođača, sad ih je dosta više. Nadalje vidim i da je cijena ovaj put znatno povoljnija nego što je bila prošli put. Još uvijek naravno ne možemo reći koga će odabrati javna nabava, dakle postoji više elemenata, nije cijena jedini faktor. Iako je najznačajniji. Svakako ono što je bitno da buduća dvorana, tenis dvorana u Lapadu bi udovoljavala svim standardima i svim uvjetima za igranje teniskog dvoranskog sporta, mogla bi se u njoj održavati veća natjecanja. Projektom koji je izradio Alfa Plan natkrila bi se dva terena, treći i peti teniskog centra na šetalištu Kralja Zvonimira. Sveukupna natkrivena površina iznosila bi oko 1500 metara kvadratnih, koji bi polaznicima tenis kluba Dubrovnik omogućili bolje uvjete, pogotovo u zimskim mjesecima. Znate dobro da imamo taj balon koji koristimo u Gospinom polju, koriste ga sva tri kluba tokom cijeloga tjedna. Međutim, to je nedovoljno isključivo iz razloga što ako su zaista vremenski uvjeti loši, taj trenažni proces zbog održavanja državnih prvenstava koji se održavaju u zimskom periodu ne može se odraditi kvalitetno, pa se nadamo da će natkrivanjem sportske dvorane naši mladi tenisači dobiti izvanredne uvjete, što do sada, evo, kao što vidite, nisu. Mi smo ove godine imali stvarno tu sreću da je vremenske su prilike bile takve da smo mogli odrađivati kompletan trenažni proces vanka, nije bilo puno kiše, međutim u zimskim uvjetima to je nemoguće. Izvođenje projekta planirano je u dvije faze. Dakle, tenis dvorana u Lapadu obuhvaća na dva tenis terena, obuhvaća naravno prostor i gledalište, ovo je prva faza, to moram napomenuti. U drugoj fazi bi išlo i uređenje cjelokupnog onog područja ispod tenis tribina u Lapadu, zato smo također podnijeli zahtjev za građevinsku dozvolu, a u ovoj prvoj fazi je natkrivanje postojećih terena i uređenje samih terena.
Drugom fazom uredile bi se tribine kapaciteta 850 mjesta s fitness centrom, slačionicama, skladištem i uredima za administraciju. Ostvarenjem tenis dvorane postigla bi se kvaliteta, funkcionalnost i estetska vrijednost tenis centra, ali i organizacija različitih međunarodnih natjecanja, za kojih, kako ističe gradonačelnik, već ima zainteresiranih. Iz teniskog kluba vjeruju da će se i zainteresirano za tenis u Dubrovniku povećati. Mi sad inače imamo recimo tri zaposlena trenera, imamo 90-ak polaznika tenis škole, imamo 20-ak natjecatelja koji odlaze na turnire iz kalendara Hrvatskog teniskog saveza i međunarodne turnire, imamo 80-ak rekreativaca koji koriste terene nakon završetka tenis škole, znači negdje oko 6 sati pa dalje. Tako da će se sa tim dobiti stvarno da se zimi možemo tokom cijelog dana posvetiti djeci. Nakon što se izabere izvođač radova, suvremeno oblikovana dvorana lučne konstrukcije visine 10 i raspona 38 metara izgradit će se u roku od 10 mjeseci. Kao što smo na početku vijesti najavili, završena je izgradnja reciklažnog dvorišta u Konavlima. Tema dana donosi koliko će to utjecati na poboljšanje kvalitete života. Radovi na izgradnji i opremanju reciklažnog dvorišta Konavle napokon su gotovi. Pokrenuta je procedura potrebna za ishodovanje uporabne dozvole, nakon čega će upravljanje objektom preuzeti Čistoća i zelenilo Konavle d.o.o. Riječ je o važnom projektu na kojem se dugo radilo. Hvala dragom Bogu da je to u konačnici riješeno. Već je to dugi niz godina od projekta pa dobivanja zemljišta od strane države. Nailazili smo na niz prepreka, ali evo. Uspjeli smo ih prebroditi, trebalo je strpljenja, trebalo je vremena i na kraju kad to sve zajedno se, ta jedna sinergija napravi, onda se projekat i završi i bude sve dobro. Dakle, investicija je koštala negdje oko 5.800.000 kuna, od toga je država, odnosno kroz fond za energetsku učinkovitost, odnosno EU fondove, mi smo dobili nekih 80%, a 20% je financirala općina Konavle. Cilj projekta je smanjenje komunalnog otpada te njegovo razdvajanje i recikliranje. Uz to važna je i edukacija građana. Pred nama ne to stalno ističem i uvijek ističem još jedan dug put. Dakle, stalna jedna konstantna edukacija i u školama i u vrtićima i po obiteljima. Već smo i započeli, naša komunalna tvrtka je započela Čistoća. Dijeli potrebne kante gdje će ljudi moći to odlagati. Eto, to nam na koncu slijedi. Mi se pripremamo da ono što su nam i zakon zadao i sve ostalo, da to u konačnici riješimo onako kako bi trebalo to biti. Ja. Također, u narednom razdoblju do završetka projekta uslijedit će edukacija djelatnika reciklažnog dvorišta, a rezultati provedenih aktivnosti bit će izgrađeno i opremljeno reciklažno dvorište pravovremeno stavljeno u funkciju. Ne želim sugrađane nikoga zavaravati s nekakvim pričama da će biti nešto znatno jeftinije. Sigurno neće biti, neće biti jeftinije. Ali je sigurno je itekako potrebno odgovorno postupanje sa otpadom, jer mi danas, to je jedan od naših krucijalnih problema i ne samo u općini Konavle, nego u cijelom županiji, pa i taj problem mi moramo u konačnici riješiti, jer su iz godine u godinu su stalno sve veće količine otpada. U tijeku je tehnički prijem te će se korištenje dvorišta postepeno uvoditi kroz Konavle kroz godinu dana. Cijene stambenih objekata nastavljaju rasti. Poslovne minute. Podaci pokazuju da su cijene stambenih objekata u trećem tromjesečju 2019. godine u odnosu na prethodno u prosjeku više za 0,6%, a na godišnjoj razini za 8%. Pri tome su cijene novih stambenih objekata na toj razini u prosjeku više za 2,4%, a na godišnjoj za 8,2%. Na bujanje cijena nekretnina osvrnula se i Hrvatska agencija za nadzor financijskih usluga HANFA u publikaciji Makroprudencijalni skener rizika. Iako postoje određene zabrinutosti u pogledu fundamentalne utemeljenosti i time stabilnosti razine cijena nekretnina, koje su u Hrvatskoj tradicionalno iznimno atraktivna investicija, često financirana kreditiranjem uz zalog tih istih nekretnina, procjene odstupanja omjera kredita i dohotka privatnog sektora od dugoročnih trendova trenutno ne sugeriraju kako je financijski ciklus u fazi pregrijavanja, ističe se u publikaciji.
Iz HANFA-e poručuju kako je određivanje fundamentalne utemeljenosti cijena nekretnina važno zbog potencijala tržišta nekretnina da proizvede i pojača sistematski rizik, pri čemu treba naglasiti da je utjecaj tržišta nekretnina na bogatstvo stanovnika u Hrvatskoj, ali i ukupnu ekonomiju relativno izraženije nego u ostalim zemljama Europske unije. Također, analitičari Raiffeisen banke ističu kako nominalno stambeni krediti bilježe blago ubrzanje godišnje stope rasta koja je krajem prosinca 2019. premašila 6%. A dinamika rasta tijekom 2020. trebala bi se zadržati na sličnoj umjerenoj stopi, dodali su iz Raiffeisena. U nastavku vijesti donosimo najave svih važnijih događanja. Večeras će se u kazalištu Marina Držića s početkom u 19:30 predpremijerno izvesti komedija Kate Kapuralica u režiji Ivice Kunčevića. U sklopu 13. tjedna psihologije u kafiću Love Bar danas se održava kava psihologom, otvoreni razgovor o mentalnom zdravlju, druženje namijenjeno srednjoškolcima i studentima. Nakon prošlogodišnje uspješne premijere i rasprodanog kina Sloboda, ponovno u Dubrovnik stiže legendarni Marinko Čutuk i Veseli. Glumac i autor najgledanije predstave u regiji kultne audicije, Željko Ninčić, ponovit će svoj nastup u Dubrovniku večeras početkom u 20 sati. Izložbu iz riznice hrvatske i europske književne i kulturne baštine zbirke Pambjanki Kramarić u Petoj lađi Lazareta možete pogledati do 24. veljače. Dežurna ljekarna je ljekarna u Gružu. Za mnoge ime Larry Tesler neće ništa značiti, no za korisnike računala njegov izum olakšao je život. Danas je njegova smrt glavna tema na društvenim mrežama. Jedan od začetnika modernog računarstva Larry Tesler preminuo je u 74. godini. Za većinu ljudi ime Larry Tesler ne znači ništa, no s obzirom na to da je upravo on zaslužan za naredbe izraži kopira i zalijepi na računalima, jasno je koliki je njegov utjecaj na svakodnevni život i rad. Tesler, rođeni Njujorčanin, studirao je na sveučilištu Stanford, a svoju karijeru započeo u Silicijskoj dolini, davno prije no što je ona postala poznata po tehnološkim tvrtkama. Specijalizirao se za korisnička sučelja i njegova je želja uvijek bila učiniti korištenje računala što prirodnijim i jednostavnim za ljude. Upravo je zbog te njegove želje nastala inovacija koju smo svi koristili, naredbe cut, copy i paste. Navodno je na ideju došao promatrajući klasičnu metodu uređivanja teksta tijekom koje bi urednik fizički izrazivao, prebacivao i lijepio dijelove teksta na papiru. Iako je posljednjih godina Tesler više radio kao konzultant, a manje kao znanstvenik, njegov je utjecaj na jednostavnost korištenja računala bio i ostao ogroman. Danas su se mnogi korisnici društvenih mreža, pa tako i neka poznata imena, pozdravili od ovog velikog izumitelja. U danima koje slijede očekuje nas sunčano vrijeme, a čini se kako će nam takav biti i vikend. Vremenska prognoza. Danas je bilo pretežno sunčano. Puhala je umjerena i jaka bura i sjeverni vjetar s olujnim udarima, poslije podne u slabljenju i okretanju na sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura od 12 do 16 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Mokošica i Gorica 13, Gruž 15, Župa Dubrovačka i Gruda 14, te Cavta 12 Celzijevih stupnjeva. Korčula 12, Vela Luka, Lastovo, Ploče i Metković 13, Mljet 11, te Vid 14 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, ujutro će puhati burin, zatim umjeren sjeverozapadnjak i zapadnjak, a prema kraju dana bura u jačanju. Najniža temperatura između 3 i 7, a najviše od 10 do 15 Celzijevih stupnjeva. U nastavku tjedna pretežno sunčano, u subotu bura pa sjeverozapadnjak, u nedjelju uglavnom jugozapadnjak, a u ponedjeljak opet bura. Jutarnja te dnevna temperatura u porastu. Biometeorološke prilike u cijeloj Hrvatskoj bit će povoljne. Sunčano vrijeme će mnogima biti motivirajuće, podržavat će dobro raspoloženje i primjerenu radnu koncentraciju. Bura će pojačavati osjet hladnoće, pa se upozorava na adekvatnu zaštitu, osobito kronične srčane i plućne bolesnike. Toliko za danas u vijestima Libertas televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Slijedi posljednja epizoda Zaboravljenih priča Mila Vukasa. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!